Gospodine Panenić, kako vi gledate na na ovo podizanje ručne sa strane vlade što se tiče mirovinske reforme? Pa meni se prvenstveno čini da je ulazimo u izbornu godinu, da održavanje referenduma bi pokrenulo velike mase koje bi bile zapravo suprotstavljena strana vladi. Ovo govorimo o jednom pitanju koje je sigurno iznad politike. Pitanje odlaska u mirovinu, rješavanja problema starijih ljudi koji svi, zapravo i svi oni koji očekuju kada dođu u te godine da li će moći biti sposobni za obavljanje, znači, rada i da bi onda s time stvorili neku sebi egzistenciju. I na ovaj način vlada je zapravo, ja bih rekao, mudro donijela odluku, ne idemo dalje u konfrontaciju, jer HDZ-u i Plenković sada treba puno pozitive da bi uspjeli i na predsjedničkim izborima, gdje evo, podržava kandidatkinju koja baš nije njegova omiljena, ali njen uspjeh je zapravo i njegov kapital za izbore koji će biti parlamentarni. Dobro, smatrate li vi da je potrebna mirovinska reforma jer da je sustav trenutačni neodrživ, ali ne ovakva, ili mislite uopće nema potrebe za reformiranje mirovinskog sustava? Pa dokle god se financiraju mirovine iz državnog proračuna, znači sustav nije usklađen. Normalno bi trebalo, znači, generacijskom solidarnošću, ostvarenje punjenja samoga fonda da bude i podloga za isplate. Ali činjenica jeste da imamo jako veliki broj mirovina prije vremenog umirovljenja sa nekim posebnim pravima koje su ostvarene i da je to stvorilo jedan disbalans. Zašto sve ove godine nije se uspjelo naći neko kvalitetno rješenje? Naravno da je pitanje i ministara koji su bili resorno nadležni na to. Ne mogu reći, ipak nisam u godinama koje se bavim mirovinama toliko, pa ipak moji kolege koji više rade na tome, oni bolje poznaju problematiku. Vi ste napustili Most, podržali su neki dan vaši bivši kolege, gospodina Miroslava Škoru. Je li vam žao što nisu podržali vas, nego gospodina Škoru? Ne, Most je stranka koja donosi svoje odluke. Nisam tada bio član stranke, ja sam bio član kluba. Tada sam i predložio stranačkom vodstvu da bi mogao biti jedan od kandidata i da podignemo unutar stranačku demokraciju, da izrodimo iz Mosta najboljeg kandidata, tko bi bio. To ne mogu reći. Međutim, Most je donio odluku da će podržati vanjskog kandidata, nikoga od svojih članova, i smatrali su i preprekom da ja budem kandidat i član kluba, kao preprekom uspješne suradnje. Tako da evo, oni su donijeli odluku da ne budem više član njihovog kluba, ali sam evo sa kolegom Pranićem, koji je također isti dan isključen iz kluba Mosta, i sa Marinom Škibolom smo napravili novi klub. Zašto ste se vi kandidirali na predsjedničkim izborima? Pa sad sam pojasnio, prvenstveno je bilo da mislili ste da ste najbolji u klubu ili? Ma ne, naravno da nisam mislio. Ne stavljam ja i svojom kandidaturom, znači nisam stavio sebe ispred bilo koga najbolji drugoga. Najbolji kao, mislim, najbolji kandidat, taj koji može dobiti najviše glasova. Čisto pragmatično kandidat, vas pitam. Po meni stranka daje prijedlog kandidata koji može dobiti najveću potporu, oni koji podržavaju tu stranku, i zapravo to je jedna grupa glasova koje želiš da nosiš kao svoj kapital. Imali smo u to vrijeme da Most je na europskim neeuroparlamentarnim izborima nije ostvario rezultat koji je očekivao. Trebalo je napraviti jednu homogenizaciju, prikupiti sve, ali na ovaj način bojim se da će stranka sa svojom odlukom otići da u smjeru da će još jedan dio svojih glasova prepustiti nekom drugome. Jer ispravna je sada postavka da Škoru, ukoliko ostvari kvalitetan rezultat, znači ne mora značiti ni da postane predsjednik, nego da ima dobar broj glasova, da ima politički kapital, da osnuje novu stranku i te glasove koje je dobio i od Mosta i svi ovi koji ga podržavaju, da zapravo zadrži za sebe. I to je ključno pitanje koje se postavlja kada stranka ide nekog drugoga podržavati, koji je koncept nakon što završe predsjednički izbori. Koliko vidim po izjavama kolega iz Mosta, oni su rekli o tome uopće nisu razgovarali, što po meni je, da ga imamo onako politički dosta upitno, što će u budućem vremenu biti sa Mostom, ja im želim evo sreću. A što vi mislite da možete postići na predsjedničkim izborima? Vizibilitet veći, približiti se većem broju građana? Koji je vaš cilj? Pa
Trenutno, evo, naravno, nakon tih promjena, svaka promjena koja iz jednog stanja vas prebaci u nešto što nije definirano, zahtjeva da nešto poduzmete. Tijekom ovoga ljeta je razgovori oko formiranja novog kluba, potaknuti nove aktivnosti, da prvenstveno onaj rad koji imam u Saboru, da mogu opravdati zašto su me ljudi tamo birali. To mi je bio prioritet. Sada smo krenuli od jučer sa radom, imamo neke inicijative. Evo, danas je kolega Škibola imao sa udrugama ovršenih presicu. Sutra predstavljamo prijedlog zakona da se omogući mladima glasanje i sa 16 godina na lokalnim izborima. Sad mi je to prioritet. Ako budemo dobro funkcionirali unutar kluba, ako vidim da ima taj prostor, onda bi nastavio sa kandidaturom što sam najavio. Problem mladih u Hrvatskoj uključuje sve probleme. I pravosudni sustav, i korupciju, i reformu zdravstva, mirovinskog sustava, plaće, zar ne? Pa, mladi prvenstveno, mislim, problemi što su izgubili, mladih uključuju probleme svih građana, svi se nosimo s istim stvarima. Nema isključive politike mladi, nego je pitanje samo kako mladima povratiti vjeru u sustav. Jer ukoliko ne bude vjere da se može i da se hoće nešto promijeniti, oni će izabrati puno lakšu opciju, otići u neko drugo uređenije društvo gdje možda neće ostvariti sve svoje snove, ali će napraviti odmak od ovoga gdje imaju stalno jedan negativan, zapravo, javnu komunikaciju, gdje sve što im se govori, napominje, ono, u biti ih odvraća od toga da ostaju kod nas. Ruralni prostori, oni su opustošeni. Prema tome, mladi tamo stvarno su postali manjina. I sada, ako se ne poduzme da mladima se omogući stvaranje uvjeta, ono što žele, ne samo negdje živjeti i raditi, nego da imaju društveni život, kulturni život, zabave, sve skupa, to zahtjeva ulaganje. To zahtjeva zapravo da uočimo da postoje građani koji svaku u svojoj sredini želi imati standard, da ne mora otići u bilo koji veći grad ili bilo koju inozemnu lokaciju da bi se osjećao da ostvaruje ono što je, na primjer, jučer smo imali raspravu, pa to moram reći, bilo je oko Europske unije. Da li mi kao punopravna članica Hrvatska ostvarujemo sve benefite? Možda da, jedni dijelovi, oni koji su bili uz granicu koja polako nestaje prema Sloveniji, Italiji ili, na primjer, gdje su bliži tim tokovima, ali neki udaljeni krajevi Hrvatske postali su vanjska granica Europske unije, gdje doživljavate da vam je policija svaki dan tamo na prometnicama, gdje zaustavlja svako vozilo radi migranata, ali 100 drugih razloga postoji radi čega mi ne osjetimo Europsku uniju, na primjer u području odakle ja dolazim, područje grada Vukovara. Moram priznati da ne razumijem, pojasnite mi ovo malo. Naprimjer, znamo koliko dugo je Italija članica Europske unije, jedna od veterana u toj instituciji, dapače. Građane koji žive u Lampeduzi, na Lampeduzi, koji žive na jugu Italije, Siciliji, se već 30 godina otprilike od 95. vrlo intenzivno suočavaju sa migracijskim valovima. Vratimo se samo na ono o čemu smo vi i ja razgovarali, a to je pozicija Hrvatske u Europskoj uniji. Ja sam samo htjela reći da, poentirajući na tome da recimo Italija se već 20-30 godina nosi sa puno težim problemom definitivno trenutačno od Hrvatske, trenutačne, od onoga s čim se nosi trenutačno Hrvatska, a to je da ne vidim neke teorije zavjere, već da je to jedan od najvećih izazova ispred same Europske unije s kojim se ni ona ne zna dovoljno dobro suočiti. Znači, ono što je bitno reći, Italija jeste razvijena, jedna od među razvijenim zemljama. Jedna od osnivačice. Tako je, da, ali industrijski potencijal je samo na sjeveru Europe. Kogod je bio po Njemačkoj, to i veliki broj talijanskih gastarbajtera je tamo prisutan. Obično su oni sa juga Italije došli. Pričamo sad o problemu migranata. Nije sad Hrvatska tu ostavljena jadna sama sebi. Razumijete što želim reći? Sad ja sam rekao samo da otegotno je živjeti u području u kome je intenzivna prisutnost policije svakodnevna, koja na kraju odvraća i ljudima otežava život koji žive tamo. I naravno da kad vidite policiju svaki dan i bilo kome ko dolazi u ta područja ne osjeća lagodu. Dobro, ali vi doista mislite da je to razlog zašto ljudi odlaze iz Hrvatske? Ja sam htio i pojasniti da u biti ta politika Europske unije se mora mijenjati. Jer imao sada prijedlog industrijsku strategiju Njemačke koju je usvojila do 2030. gdje oni smatraju, isto to zastupa i Francuska, da treba podupirati industrijske šampione. Znači, one najbolje u Europi. To bi u slučaju nas značilo da mi takve tvrtke nemamo.
Ako bi politika Europske unije bila usmjerena da podržava najkvalitetnije koje se mogu oduprijeti konkurenciji Kine ili SAD-a, onda nas je jako teško naći u tim planovima jer dolazi do koncentracije industrijske prerade. To što ćemo mi postati sirovinska osnova ili samo osnova za radnu snagu koja će tamo dolaziti, to nije naš razvoj. Naravno da problematika ujednačenog razvoja nije jednoznačna, nije to samo jedna kratka odluka, nego mora biti dugoročna politika, ali ne možemo reći da svi mi koji smo granično područje Europske unije moramo biti patnici da bi cijela Europska unija bila konkurentna u odnosu na Kinu ili Sjedinjene Američke Države. Onda se pitamo zašto smo mi u zajednici. Zajednica treba nas sve štititi. Znači to štitimo se prema vanjskim subjektima koji su, a ne da na kraju bude da pronalazimo one modele kako oduprijeti jedan dio zajednice, onaj drugi dio zajednice će vjerojatno nekako kroz socijalne programe preživljavati. Pa nije čudo da smo dobili zapravo potpredsjednicu koja nema politički utjecaj, gledajući nju nema svoje resore, nominalno je zadužena za socijalu, demografiju, ali u stvarnosti... I demokraciju. I demokraciju. Pa demokracija je zapravo ovo što ja tvrdim, da trebamo, imamo pravo tražiti da se obrati više pozornosti područjima koje zahtijevaju. Naravno, ja dolazim ipak iz onoga ekonomskog aspekta i ne mogu reći neko nama treba davati novac pa da bi nas financirao. Ne, ja samo zahtijevam da budu kratki lanci kao što ima opskrbe, nek budu kratki lanci i prerade. Jasno, ali zar vi mislite da Europska unija, da tako kažem, stavljate na leđa Europske unije figurativno veliku odgovornost? Ne mislite li da bi se možda neki ili veći dio problema o kojima sad ovdje razgovaramo trebali riješiti u kući, a ne van kuće u zajednici? Ja uopće ne izuzimam odgovornost, na primjer, naše države. Gdje bismo mi trebali... bi bila prva linija odgovornosti, odnosno trebala biti prva linija da, odgovornosti? Svaka država ona mora imati vlastitu strategiju. Ta strategija ona se financira jednim dijelom iz fondova Europske unije, drugi dio moraju biti nacionalna sredstva. Mi smo trenutno orijentirani isključivo na sredstva Europske unije i ograničeni programima koje je usvojila. Dok onu nacionalnu komponentu nismo usvojili, zapravo nema niti predviđenih sredstava i kada premijer iskaže suficit u našem proračunu, to je dobro za jedno buduće uvođenje zajedničke valute, monetarni sustave eura. Ali s druge strane znači da ne prepoznajemo one razlike koje bi trebali vlastitim sredstvima. I tu ste u pravu, to podržavam. Znači mi moramo i sami biti odgovorni za svoj razvoj. Hvala vam gospodine Panenić na gostovanju. Vjerujem da evo sad ste u klubu zastupnika i vrlo vjerojatno i kandidat, koliko razumijem. I dalje ste to je on, na toj ideji. Idemo još. Dobro, bit će prilike za razgovor. Hvala vam na današnjem gostovanju. Hvala i vama na pozivu.